Marin Tomasov odigrao je posljednju utakmicu u dresu Rijeke. Evo, nažalost, Marine, utakmica završila remijem 2-2 protiv Istanbul Bašak Šehira, malo je nedostajalo za prolaz u iduće kolo. Istina, baš šteta i velika žal će ostati, jer mislim da smo mogli i ova momča to zaslužuje, ali eto, to je nogomet, oni iz dvije ničega dadu ta dva gola. Mučili smo se, borili, ali kažem šteta, falilo, eto, malo sriće i ništa. Čestitam momcima, svaka čast, zbog njih sam ostvario ovaj transfer, hvala prijesedniku i svima u klubu, naravno sa trenerom na čelu i igračima, ali bez njih ne mogu ništa. Odlaziš u jednoj sjajnoj atmosferi? Pa uvijek je to od prvog dana kad sam tu došao, atmosfera i ispraćena odlična atmosfera. Evo, usprko što nismo prošli, svaka čast navijačima, ali nas bodru i bez njih ne bi bilo to što jesmo. Jer ti Rijeka donijela sve ono što si očekivao kada si dolazio? Donijela je sve, ali mislim da smo mogli puno više kao momčad napraviti, ali stvarno vridimo i stvarno smo prava momčad i klapa i davno nisam u svojoj karijeri ovako se osjeća i uživa kao što u Rijeci ovim igračima i trenerom. Marine, hvala ti na svemu i sretno dalje u karijeri. Hvala vama i bit ću vam vjeran navijač i nadam se uskoro vratiti.